Pozdrav, ja sam novi inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo Audi A4 Avant iz 2016. godine sa 2.0 TDI dizelskim motorom snage 110 kW. Auto je prešao 165 000 km, u dobrom je stanju, ima par sitnih karoserijskih oštećenja, ništa specijalno, ali sve ostalo je stvarno u redu. Evo, istaknuo bih na zadnjem braniku ovo oštećenje. Ovo. I na prednjim desnim vratima nešto sitno i to je to. Od opreme bih istaknuo prednja LED svjetla. Tu nam je kamera za promet. Lagano tonirana stakla, krovni nosači i zadnji parkirni senzori, isto tako stražnja LED svjetla. I imamo električnu kupu koja nam izlazi van. Stražnji gepek prostran. S autom nam dolaze aluminijske naplaci 16 cola. Sad ćemo na prednje sjedište. Tu nam je vozačevo i suvozačevo sjedište podesivo po visini. S lijeve strane su nam 4 elektronska podizača stakala i elektronsko podešavanje retrovizora. Multifunkcionalni volan. Sad ćemo upaliti. Auto uredno radi. Uredno se ponaša na cesti. Auto smo proveli sa dijagnostičkim uređajem, sve je ok, nema nikakvih grešaka. Auto stvarno ok. Od opreme, tu nam je dvozonski automatski klima uređaj. Vozačevo i suvozačevo sjedište grijano. Automatski mjenjač, keyless je, znači ključ slobodne ruke. Tu nam je tempomat i F1 šaltanje brzina. Auto je stvarno tip top, stvarno preporuka. Očuvanje, ima par tih sitnih vanjskih oštećenja, ali sve ostalo je stvarno ok. Još zadnje sjedište, isto tako očuvano. I tu nam se nalazi središnji naslon za ruku. Auto će biti dostupan danas na Neostar stranici. Za njega zatražite probnu vožnju gdje će biti prisutan Neo inspektor sa vama. Pa prođemo sve detaljno. Uz auto ide 6-mjesečno Neostar jamstvo i auto je moguće financirati putem leasinga. Javite se pa se vidimo.